Centar za tehničku kulturu Rijeka i ove godine organizira Ljeto na Školjiću, manifestaciju koja okuplja brojne organizacije iz Rijeke i okolice koje učenicima i mladima omogućuju da u ljetne dane uđu uz nova znanja, prijateljstva i ideje. Ljeto na Školjiću koje je ove godine, kao što je Hana rekla, apsolutno najbrojnije svojim radionicama, imamo čak 60 aktivnosti za sve dobne skupine, znači primamo dječice od 3 godine pa sve do umirovljenika, a da naglasim, ima naravno aktivnosti i za mlade i za ove koji su nigdje odrasle osobe. Centar tehničke kulture Rijeka ovaj program realizira u suradnji s brojnim udrugama i ustanovama kao što su Film Aktiv, Fotoklub Color, Prirodoslovni muzej, Tinkers Lab Rijeka, Akademsko-astronomsko društvo, Modelarski klub Cepeli. Ove godine je zbog svega toga naravno zabava zagarantirana na Školjiću, ali i diljem Rijeke, a većina aktivnosti je besplatna i to sve zahvaljujući se našim donatorima koji nas već dugi niz godina podržavaju. To su grad Rijeka, Primorsko-goranska županija, Središnji državni ured za demografiju i mlade i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih. Meni je drago da je ovo preraslo tako veliki nekakav mega, ajmo reći, projekt, da je teška kultura, evo, da je prisutna u gradu Rijeci na ovaj način i da se mi u odjelu sada novom, nastalom, trudimo i dalje to podržavati i financirati u granicama naših mogućnosti. U 4 tjedna 17 organizacija ponudit će djeci, mladima i ostalim građanima preko 60 radionica, od čega njih 50 besplatno za sve polaznike. Naš cilj je da kroz različite te iskustvene radionice djeca zaista zavole znanost, da im bude zabavno. Konkretno što se tiče naših tema, imati ćemo kemiju i kemijske reakcije gdje ćemo se upoznati sa procesom neutralizacije, sa indikator papirima, sa načinom na koji možemo gledati strukture molekula. Polaznici će moći naučiti o filmu, izradi video igara, matematici, kemijskim reakcijama, kukcima i mnogim drugim temama iz svijeta znanosti i tehnike. U zanimljivoj igri mimikrije ćemo pokušati pronaći sve kukce u šumi, koristit ćemo male džepne lupice, velike kukčeve oči, mreže i razna muzejska pomagala kako bi u biti postali pravi stručnjaci kukcolozi, to jest entomolozi. Radi se o filmu prilagođenom gluhim i nagluhim i slijepim i slabovidnim osobama koji ima biti za cilj ne samo napraviti film dostupnim tim skupinama, nego senzibilizirati i videću i čujuću djecu. Učit ćemo hrvatski znakovni jezik, što se do sada u ovih proteklih 5 godina pokazalo kao super uspješan model, mi to volimo zvati inkluzivizacije. Ljeto na Školjiću održat će se od 24. lipnja pa sve do 19. srpnja. Svi zainteresirani mogu se prijaviti na internet stranicama Centra tehničke kulture Rijeka.